Danas je u posjeti općini Donji Vaku boravio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović. Prvo je u pratnji općinske delegacije položio cvijeće i proučio fatihu na centralnom šehidskom spomen obilježju i partizanskom spomen obilježju. A nakon toga je u kabinetu načelnika općine održan sastanak s načelnikom općine Husom Sušićem te zastupnikom u Skupštini Srednjobosanskog kantona Senadom Selimovićem. Član predsjedništva je u izjavi za radio Donji Vakuf naglasio koliko je važna komunikacija općinskih organa s najvišim državnim institucijama. Ja želim reći da je jako važno da najviši državni zvaničnici Bosne i Hercegovine imaju direktnu komunikaciju sa lokalnim zajednicama, sa načelnicima i gradonačelnicima općina. Posebno želim da iskažem podršku i poštovanje aktivnostima ovdje građana i načelnika Donjeg Vakufa, jer smatram da je ovo općina od strateške važnosti ne samo za ovaj kanton, već i za cijelu Bosnu i Hercegovini. I u tom smislu dogovorili smo i o nekim oblicima naredne saradnje, a evo pozvao sam i rukovodstvo općine da posjete i predsjedništvo Bosne i Hercegovine kako bismo uspostavili što bolju komunikaciju od vrha države pa sve do lokalnih zajednica. Načelnik Sušić nam je otkrio čemu se razgovaralo na pomenutom sastanku. Pa slušajte, ovo je jedna posjeta prvo koja me iznenadila, koja je najavljena. Naravno, ja sam očekivao posjete članova predsjedništva i zato mi je drago što je do ovoga došlo danas i što smo razgovarali o stvarima koje su nam sličnih pogleda. Dakle, ovo što je gospodin Bečirović razgovarao sa nama, u svakom slučaju podržavamo u punom kapacitetu i želimo mu puno zdravlja i da izdrži ovo što je započeo rad, jer ovo je to što radi je dobro na dobro države Bosne i Hercegovine prije svega, a samim tim ako je na dobro države, dobro je i našem gradu, našem Donjem Vakufu. Mi smo predsjednik upoznali sa situacijom u Donjem Vakufu, ukazali smo da je situacija puno bolja nego što je to bilo ranije i da očekujemo da se poboljša i očekujemo naravno u narednom periodu da nam pomogne u određenim projektima koja budemo aplicirali prema višim nivoima i posebno smo akceptirali za Blažicu i očekujemo da se ubrza ova sljedeća faza koja će riješiti ove naše probleme, da bi eventualno dalje mogli raditi. Zastupnik u Skupštini Srednjobosanskog kantona Senad Selimović je bio inicijator današnje posjeti. Iskoristio je priliku da se zahvali članu predsjedništva što je danas posjetio našu općinu. Za Donji Vakuf nam je jako važan događaj, osim što nam je ukazana čast da nam član predsjedništva nas posjeti, sigurno se utjecati na realizaciju nekih važnijih projekata za Donji Vakuf. Gledajući politički aspekt posjeti našoj maloj općini, gospodin Bečirović pokazuje da mu je važan svaki dio Bosne i Hercegovine, bez obzira koliko je on veliki ili mali. Generalno državnička politika koju vodi dr. Denis Bečirović, zaštita države Bosne i Hercegovine, njenih institucija kao i njenom jačanju, svakodnevno usprostavljanje političara koji žele da sruše Bosnu i Hercegovine i njezine institucije, ima veliku podršku građana Donjeg Vakufa. Član predsjedništva Denis Bečirović je nakon toga obavio razgovor s građanima Donjeg Vakufa i rado je odgovarao na brojna pitanja zainteresovanih građana. Zatim je sa svojim saradnicima nastavio put prema Jajcu, još jednoj općini u Srednjobosanskom kantonu koju član predsjedništva Bosne i Hercegovine danas planira posjetiti.